Zoran Predin i Nikola Čuturilo su analogna rasa. Donosimo premijeru spota Još imaće nas. Elio Pisak priredio tulum za pamćenje u Sloveniji. Grupa Swingers u Tvornici kulture slavi 25 godina postojanja. Barbara Suhodolčan predstavlja novi singl Čuvaj me. U mraku vlažnog podruma sa rukama na lošim instrumentima komšija je bio ljut. U kombiju bez grejanja pustim željama i praznih džepova. Davno krenuo smo na put i nekim čudom još smo tu. Sa uvek sa mnom turili mo sa razni rif il čarobni stih. Za dane prošle i buduće ja živim zbog njih. Ja živim zbog njih. Uvek pod istom zastavom, sa verom i sa nadom među ljudima, i u dobru i u zlu. I kad su ruže cvetale, kad su počeli da dižu zidove, i kad su moje pesme nekome smetale, i nekim čudom još smo tu. I kad mi opet isto mi sve u svata sela i gradove, sve dok me služe prsti i glas, još imaće nas, još imaće nas. Svestran autor i pjevač Elio Pisak priredio je tulum za pamćenje u slovenskom Rakitovcu. Uz neke od njegovih bezvremenskih hitova plesalo se do dugo u noć, a jedan od najboljih estradnih zabavljača ostavio je po običaju dobar dojam na publiku. Ja obožavam doći u mala mjesta. Uvijek u životu, kad god dođem bilo gdje, jednostavno volim doći među, rekao bi, obične ljude, među ljude koji žive normalan život. I tako i tu dođem u mala mjesta i u malim mjestima uvijek se doživljava nešto što je posebno lijepo, a to je to da ta mala mjesta imaju dušu. Imaju dušu i onda na takav način funkcioniraju, i kad znaš da nekome, odnosno kome konkretno to daješ, onda i ti bolje to nekako interpretiraš, osjećaš, jer je jako, jako bitno da znaš kome predaješ nešto.
Nedavno se nakon nekoliko godina diskografske stanke na radost mnogih vratio na glazbenu scenu pjesmom Ovo je moja Istra, koju je snimio u duetu sa Serđom Pavatom. Od malih je nogu sanjao da će biti ono što je sada, a u svojoj je karijeri surađivao s mnogim poznatim skladateljima, poput Đorđa Novkovića, Zrinka Tutića i Rajka Dujmića. Kad dođem na pozornicu pred publiku, u stvari imam samo jednu želju. A to je da se odlično čuje i da publika koja to sluša bude zadovoljna, da osjeti pjesmu. Mi znamo jednu stvar koja inače ovako kaže se, da svaka pjesma ima četiri života. Znači ima autorski, ima studijski, medijski i koncertni život. Ako to napravimo, onda pjesma može zaživjeti normalno pod uvjetom da je dobra. Ovim je koncertom proslavio i 40. obljetnicu svoje uspješne karijere. Prvi put je na pozornicu stao s 5 godina i otpjevao pjesmu majci, a od 20. godine se bavi glazbom. Ponosan sam, jako sam ponosan na to. Mislim da je recept čak jako jednostavan. Treba se više puta odreći nekih stvari koje ti se nude. Ne treba biti pohlepan, ne treba biti gramziozan. Jednostavno treba znati da postoji granica, ne u smislu distancije prema publici, ne daj Bože, nego u smislu ako te pozivaju pa te navode na krivi put, ne smiješ uvijek baš uzeti sve što ti se nudi i to se polako napravi. Normalno, preduvjet je dobra pjesma. To je uvijek tako, a pokret toga trebaš biti i čovjek, jer čovjek je najveća vrijednost na ovom svijetu. Ove će godine ponovo nastupiti na CMC festivalu u Vodicama, gdje će pred brojnom publikom izvesti pjesmu Pusti neka zora svane. Ti mi samo reci ne, ne to nije do tebe, daj nasmiješi se, znaš da volim te. Grupa Swingers ove jeseni velikim koncertom u Tvornici kulture slavi 25 godina postojanja. Četvrt desetljeća kasnije vraćaju se na pozornicu na kojoj su održali svoj prvi koncert kako bi s publikom i fantastičnim glazbenim gostima podijelili svoju glazbu. Swingers će se na pozornicu Velikog pogona popeti u subotu 2. studenog 2024. godine te publiku odvesti u neke ljepše glazbene svjetove. Grupu sada čini čak 10 članova, a u svojoj diskografiji broje već 7 albuma. Na ovogodišnjoj su svečanoj dodjeli osvojili prestižnu nagradu Porin u kategoriji najbolji album zabavne glazbe za svoje izdanje Za pleši twist. Svoj su prvi Porin osvojili 2008. godine za album Samo jednom se ljubi, tributu Ivo Robić, a na oboma su nagrađenim albumima ostvarili važne suradnje s domaćim glazbenim velikanima i divama kao što su Oliver Dragojević, Massimo, Zdenka Kovačiček i Gabi Novak. Uz to poznati su po svojim veličanstvenim live projektima i nastupima uživo, među kojima su Las Vegas Show i Ivo Robić 2022. Već 25 godina Swingers stvaraju zvuk koji se ostvaruje kao fuzija swinga, twista, rock'n'rolla i latino ritmova, dajući omaž klasicima koji su utjecali na razvoj naše, ali i svjetske glazbene scene. Na slavljeničkom će koncertu u Tvornici kulture na pozornici ugostiti fantastičan niz domaćih zvijezda, Nenu Belana, Dragu Diklića, Fantome i Gelato Sisters. Sunce, mjesec, zvalo, zvijezde su krenule k nama, lišće plesalo posvud. Otvorio svoje si oči, smaragne velike tamne, odjednom nestao je moj svijet. Pogledaj me još bliže, već osjećam nemir u sebi, dotaknuo si najkrhki zid. Ne moraš ništa reći, ništa mi ne treba sada, drži mi ruku i čuvaj me.
kad više vidjeti staru sebe, promijenio sav si moj svijet. Nisam ni znala kako voljeti nekog se može, sreća je s tobom sigurna stvar. Pogledaj me još bliže, već osjećam nemir u sebi, dotaknuo si najkrhki zid. Ne moraš ništa reći, ništa mi ne treba sada, drži mi ruku.